Ronnie Lachkas Yetilkan. Dimenzija ronilačke svjetiljke već dugo nije neposredno povezana sa snagom svjetla ili autonomijom baterije, tako da danas nalazimo male svjetiljke sa snažnim svjetlom. Kako veličina više nije odlučujući faktor, trebamo se više posvetiti funkcijama svjetiljke. Kao prvo, ronilačka svjetiljka mora biti primjerena za upotrebu pod vodom. Svjetiljke koje su brtljene protiv vlage ili vodootporne svjetiljke nisu primjerene za ronjenje. Za siguran noćni uron trebate glavno svjetlo prosječne snage sa baterijom koja je dostatna za normalan uron, odnosno autonomijom između 30 minuta i 1 sata. Rezervna svjetiljka dobro dođe, no nije obavezna. Neka bude takvih dimenzija da se može spremiti ili pričvrstiti na naramenicu kompenzatora plovnosti. Vrlo su korisne bljeskalice koje pričvrstimo užetom nekoliko metara od dna. Odašiljajući isprekidane snopove svjetla, olakšat će nam pronalazak mjesta povratka, odnosno točku izlaza. Ako želite imati snažnu ronilačku svjetiljku koja će imati veliku autonomiju, izaberite model sa odvojenim baterijama. Jedna od važnijih osobina ronilačke svjetiljke je način na koji se drži. Male i srednje svjetiljke najčešće držimo za tijelo svjetiljke, dok velike imaju zato predviđeno posebno držalo. Moguće je da ćete roneći trebati koristiti obje ruke, zbog toga svjetiljka treba imati nekakav sistem za pričvršćivanje ili karabiner kako bi je mogli zakačiti za kompenzator plovnosti. Slobodne ruke imamo i ako koristimo svjetiljku na kacigi ili na maski, samo što tada ne možemo pogledati drugog ronioca zbog opasnosti od zasljepljivanja. Prekidač može biti magnetski ili mehanički. Mehaničkom prekidaču je slabost što ima rupu kroz koju može prodjeti voda i tako uzrokovati elektrogalvansku eroziju. Magnetni sistem bolje brtvi. Svjetiljku palimo gibanjem magneta izvan kućišta, u blizini malog magnetno osjetljivog prekidača nazvanog crvena žarulja unutar kućišta. Odlučujući faktor u izboru ronilačke svjetiljke je snaga svjetla koju emitira. Uglavnom je napisana na svjetiljci, na primjer 20 W. To znači količinu potrošene energije koju žarulja treba kako bi emitirala svjetlo, no to ima malo sa stvarnom snagom osvjetljenja. U stvari, zamjenom žarulje možete dobiti snažno svjetlo sa svjetiljkom male snage. Namjerom preciznijeg označavanja emitirane snage svjetlosti svojih ronilačkih svjetiljaka, neki su proizvođači počeli izražavati snagu u lumenima, fluksima. Napravimo brzu usporedbu u potrošenoj energiji i emitiranoj svjetlosti u fluksima. Neki proizvođači su počeli upotrebljavati izraz lux koji izražava količinu svjetlosti na jedinicu površine. Rezultati ovise o udaljenosti sa koje se vrši mjerenje. Snaga emitirane svjetlosti jednaka klasičnoj 20W i 35W žarulji je više nego dovoljna za glavnu ronilačku svjetiljku, dok su 50W i 100W ronilačka svjetiljka namijenjene voditeljima ronjenja i video snimanja. Umjesto toga radije izaberimo manju rezervnu svjetiljku zbog njene manje veličine i limitirane snage, te favorizirajući njenu veću autonomiju. Glavno svjetlo trebalo bi imati široki snop svjetlosti, a rezervno uži točkasti snop. Uobičajene žarulje imaju žareću nit u praznom staklenom kućištu.
Kada kroz žarnu nit prolazi struja, ona se zagrijava i emitira svjetlost. Te žarulje imaju tri slabosti. Većina električne energije se koristi za toplotu. Zagrijana žarna nit je vrlo krhka. Svjetlost koju emitiraju u usporedbi sa sunčevom svjetlošću je više crvena. Kako bi izbjegli to crveno svjetlo, lagano povećavamo snagu na kojoj žarulja radi, odnosno žarulju pregrijemo. Tako dobijemo bijelju svjetlost, ali joj iskraćujemo životni vijek. Drugi način kako da dođemo do bijele svjetlosti je da koristimo halogene žarulje. Njena konstrukcija je jednaka klasičnoj žarulji, osim što je kućište u kojoj je žarna nit ispunjeno sa halogenim plinom. Druga vrsta žarulja su H i D, to znači High Intensity Discharge. Žarulje je bez žarne niti i djeluje tako da se ioni halogena plina naelektriziraju i tako proizvode snažno emitiranje svjetlosti. Uz istu potrošnju električne energije su 6 puta snažnije od halogenih žarulja, imaju 5 puta veću autonomiju i emitiraju više plavu svjetlost. Za djelovanje trebaju elektronski kontroliranu jedinicu koja podiže napon baterije do 25.000 V potrebnih za nastajanje električnog luka. Takve žarulje nisu primjerene čestom paljenju i gašenju jer je u početku svjetlost slaba te žuta i postepeno se mijenja u snažnu bijelu svjetlost. Umjesto žarulja možete koristiti LED svjetiljke, odnosno svjetlosno emitirajuće diode, koje su učinkovite jer u svjetlost ne emitiraju i toplinsku energiju. Njihova svjetlost je slična sunčevoj. Sigurnosni prekidač je sve češći i na ronilačkim svjetiljkama. Kod današnjih snažnih i kompaktnih svjetiljaka postoji opasnost da se zbog slučajnog paljenja i pregrijavanja ošteti sama svjetiljka i ostale stvari u dodiru s njom. Ako svjetiljka nema sigurnosni prekidač, preporučljivo je pri transportu izvaditi žarulju ili bateriju. Takav postupak zahtijevaju i neke aviokompanije prije no što dozvole ukrcaj opreme na zrakoplov.